Ispit za njemačku jezičnu diplomu godišnje polaže više od 70.000 učenika u više od 70 zemalja svijeta. Ta se mogućnost od 2010. godine nudi i učenicima u elektrostrojarskoj školi u Varaždinu. Mislim da je učenje stranih jezika, a ovdje u elektrostrojarskoj školi njemačkog pogotovo, vrlo bitno i važno iz puno razloga. Mislim da učenicima koji znaju više jezika to daje jedno samopouzdanje, imaju mogućnost upoznati druge prijatelje, druge kulture i nekakvu toleranciju i tako dalje. Mi ih pokušavamo motivirati, i to za sada uspješno, da uče uz engleski koji nekako im je već i prirodno, postaje s hrvatski i njemački, koji mislim da je jako, jako bitan i važan. Mi smo tu relativno blizu njemačkog govornog područja i Austrije, Njemačke i slično. Mogućnosti za zapošljavanje ne samo u tim zemljama, nego sve više firmi, tvrtke otvara svoje poslovnice i u Hrvatskoj, i mislim da im to nudi jednu veliku ili puno širu mogućnost za posao sutra. Za dvije razine znanja njemačkog jezika dobivaju se različite diplome. Diploma DSD1 omogućava đacima našima da bez problema mogu raditi u zemljama njemačkog govornog područja, dok im diploma broj 2 omogućava da mogu studirati u zemljama njemačkog govornog područja. Znači, njihovo znanje je certificirano od strane njemačkog ministarstva, znači to je međunarodno priznato njihova diploma. Mi ono što u školi radimo je da ih pripremamo za ispit. Ispiti dolaze iz Njemačke i oni ih, kad i cijela Europa, odnosno cijela sjeverna polutka, oni polažu pisani dio ispita. Jedino usmeni dio ispita se provodi kod nas u školi. Od toga smo svi naši profesori osposobljeni da provodimo usmeni dio ispita DSD1, dok DSD2 se uvijek provodi uz još jednog njemačkog lektora. Mnogima je njemački jezik težak za naučiti, ali ne i Gabrieli. Mene nije bilo tako teško jer sam od malena već pričala dosta dobro, jer moje rade je isto vani, pa sam tako se naučila, ali ima nešto malo teže, to je gramatika, pa onda razumijem zašto neki kažu da je teže. Mislim da je dobro pričati više jezika, i to ako idem na primjer van i studirati ili raditi će mi puno pomoći prije već znati, da ne budem trebala tamo još učiti. Dobro poznavanje njemačkog jezika plus je u životopisu, stoga i ne čudi da je DSD najtraženija fakultativna nastava među učenicima. Za DSD2 obično je zainteresirano 10 učenika, a za DSD1 30. Uspješnost nam je evo ove godine bila vrlo dobra, čak bi rekla i odlično, 86%. Znači, time smo stvarno pokazali da radimo dobro, dosta se trudimo i da prije sortiramo učenike koji stvarno mogu položiti, jer u stvari mi kao certificirana škola isto imamo neka svoja ograničenja. Znači, mi isto moramo zadovoljiti prolaznost. Ako nam prolaznost pada, i mi bi mogli ostati bez u biti certifikata da obavljamo to. Znači, đake dobro pripremamo, trudimo se, prije toga ih testiramo, prije same prijave, i u stvari stvarno i sami rezultati pokazuju da to dobro radimo.